A mi smo pre toga bili da igramo sa Dinamom u Zagrebu. I odigrali smo dobro i ja i brat. Ja sam tada dao gol i sve to. I tada je Dinamo zvao ovaj, Ofka Beograda Kupe. Ovaj, mene i brata, ne znam tada je koja je cifra bila, tako znači, nešto. Dinamo Zagreb je zvao braću Dinamo Zagreb je zvao da braču, u Dinamo. Tako, da dođe u Dinamo. Uf, ne mogu sjetiti. Ali to je bilo, znači, iz Slobode iz Čačka, Ofka, Beograd, tipa 16 godina, 15-16, mm -hmm. koliko možda budu. 17 ma, nije 17, mi smo već sa 17, za 18. rođendan smo došli u Zvezdu, znači 15-16 godina. I kako ste reagovali na taj poziv ili... Pa, samo što smo završili utakmicu, nama je tada trener Petar Divić, zvao me ovaj, na prvo sedište tamo i kaže, evo zvao sad Dinamo, raspituje za tebe. Ja u tom trenutku, ok, imali smo ljude koji vode računa o nama. Naravno, prvo sam obavestio roditelje i onda su roditelji razgovarali sa tim ljudima, sa onda ljudima u klubu, tako dalje, a Zvezdan Terzić je tada bio ovaj, Jovka u Jovka Beogradu, i onda je čuo sve to, jel da? I ovaj... Uh, on je došao tada gledati utakmicu i tada se to malo diglo oko nas u tom trenutku. Ovaj, I on je došao da vidi baš braću Račić i tako dalje. I onda ovaj, je pogledao tu utakmicu. Kad je već napravljen doge, kad je ter za nas vidio i tako dalje. Da mi dođemo u Zvezdu. I onda je on došao da pogleda i maltene, Mi smo igrali u, u, ne znam, subotu. Pozdravljamo se poslije igračima zvezde svi smo se znali, Liga, mm sve to ovaj, mi ih pobedili i kaže jao, jao, sad nas pobeđujete, kaže vidimo se kao u na treningu u Krošalu i tako dalje. I stvarno je tako bilo. Pobedili smo 4 e, četiri, jedan ili 4-2, Ne mogu sad se Ovaj, ja sam tu asistirao dva gola i dao sam jedan. I ovaj, tada isto Petar iz trener, pozdravlja sa mnom i on mi isto kaže kroz smijeh, e, sad možeš da pozdravili smo se. I bukvalno je bilo tako, i ovaj, to je bila naša posljednja utakmica i mi smo otišli u Crnoj